Zamisli težak kamion koji se spušta niz dugu nizbrdicu potpuno natovaren, s desecima tona koje ga vlastitom težinom guraju prema naprijed. Nema mirisa zagorenih kočnica, dimljenja kotača ni očajničkih manevra. Vozilo se spušta kontrolirano, stabilno, kao da je gravitacija obuzdana. Sada o ovome razmisli iskreno. Kako se zaustavlja masa poput te bez gubitka kontrole? Koji sustav omogućuje vladanje tako golemom masom bez oslanjanja isključivo na papučicu kočnice? Možda nikada nisi čuo za motorno kočenje, možda si ga koristio, a da nisi točno znao što se događa. Ili ti je poznato samo iz nekog razgovora na cesti. Ali kad bi te netko upravo sada pitao kako ono zapravo funkcionira, zašto je toliko važno u kamionu, pa čak i zašto u osobnom automobilu prolazi gotovo nezapaženo, odgovor ne bi bio tako jednostavan. I tu je poanta, jer ovo nije neki beznačajan tehnički detalj. To je jedan od razloga zašto kamion može postojati i raditi na siguran način. Teški kamion nije samo malo veći od automobila, ima višestruko veću masu čak i kada je prazan, a tome se pridodaju teret, nagibi, beskrajni kilometri i radni uvjeti koji se neprestano mijenjaju. Zbog svega toga, kočenje prestaje biti povremena radnja i postaje stalan problem kojim se treba upravljati satima, a unatoč tome ta vozila to čine svakoga dana na kontroliran i stabilan način, kao da je to najnormalnija stvar na svijetu. Pitanje tada nije samo što je motorno kočenje, nego zašto je ono neizostavno kod kamiona koji stvarni problem rješava i što bi se dogodilo da ga nema u najzahtjevnijim situacijama. I prije nego što govorimo o kočnicama, motorima ili tehnici, postoji jedno neizbježno pitanje na koje prvo moramo odgovoriti. Ako je kamion već iznimno težak čak i bez tereta, odakle točno dolazi sva ta težina i zašto čini razliku na svakom kilometru koji prijeđe? Kada govorimo o težini kamiona, ne govorimo samo o teretu koji prevozi, čak i prije nego što se utovari jedna kutija, to je već golema masa koja izaziva poštovanje, a prazan tegljač može se lako kretati između 7 i 9 tona. Ako se tome doda poluprikolica, čak i ako je potpuno prazna, brojka još više raste, a kada u igru uđe teret, ukupna masa može bez poteškoća premašiti 40 tona, pa i više u posebnim konfiguracijama. Ta se težina ne pojavljuje slučajno niti zbog pretjeranog luksuza. Svaka tona ima svoj razlog, jer šasija kamiona nije jednostavna metalna konstrukcija poput one na automobilu, već je projektirana da podnosi stalna naprezanja tijekom stotina tisuća kilometara. Noseći teret, upijajući vibracije, torzije i naprezanja koja lagano vozilo nikada neće iskusiti, kamionu je potrebna mnogo čvršća struktura, čelik je deblji, presjeci su robusniji i sve je osmišljeno tako da se ne zamara lako, to dodaje kilograme, ali i dugotrajnost. Tome se pridružuje motor koji je još jedan ključni čimbenik. Kamion nema velik motor iz hira, potrebni su za premina, okretni moment i izdržljivost, jer su to motori osmišljeni da satima rade pod velikim opterećenjima, premještajući teret s jedne točke na drugu, prelazeći velike udaljenosti bez odmora, a ne za kratka ubrzanja. Taj blok od željeza, zajedno s predimenzioniranim sustavima hlađenja, ogromnim hladnjacima i pomoćnim krugovima, doprinosi znatnoj masi, a isto vrijedi i za prijenos koji nije jednostavna kompaktna kutija, već sklop zupčanika pripremljenih da podnesu goleme sile bez pucanja. Zatim dolaze sustavi koji omogućuju da kamion bude nešto više od stroja koji se kreće, ojačani ovjes, veliki mostovi i kočnice dimenzionirane da iznova i iznova zaustavljaju tone. Tome se dodaju pneumatski sustavi koji upravljaju kočnicama i spojkom, elementi koji također doprinose težini, ali ispunjavaju ključnu funkciju. Njihovo uklanjanje ne bi učinilo kamion sigurnije lakšim, već bi ga učinilo gotovo neupotrebljivim. Kako bismo bolje razumjeli zašto ta težina nije višak nego nužnost, dovoljno je pogledati razliku u pristupu između kamiona i automobila. Dok je potonji osmišljen da bude relativno lagan, okretan i učinkovit na kratkim ili srednjim relacijama s komponentama koje traže ravnotežu između težine, troška i performansi, kamion je s druge strane osmišljen da izdrži.
Svaka inženjerska odluka daje prednost trajnosti i radnoj sposobnosti nad lakoćom, a rezultat je vozilo koje se, čak i bez tereta, već suočava s izazovima koje automobil nikada neće imati. I tu se pojavljuje pravi problem. Sva ta masa, sva ta strukturna i funkcionalna težina ne nestaje kada se kamion počne kretati. Ona je uvijek prisutna, gura, akumulira energiju, posebno kada cesta prestane biti ravna, jer se na dugom nizbrdici ta težina pretvara u stalnu silu koja želi nastaviti naprijed, bez obzira na to koliko je kamion moderan ili nov, fizika ne pregovara. Tu se mnogi počinju pitati isto pitanje, ako je kamion već sam po sebi toliko težak i svaki nagib pretvara tu težinu u potencijalnu prijetnju, mogu li se klasične kočnice same pobrinuti da sve ostane pod kontrolom tijekom kilometara bez otkazivanja? Kada govorimo o kočenju teškog kamiona, često zamišljamo isti pokret kao u automobilu, pritisnuti papučicu i vjerovati da će se sve zaustaviti, ali kod vozila ove veličine taj pokret krije mnogo veći problem. Jer klasične kočnice uvijek rade prema istom principu, pretvarajući energiju kretanja u toplinu putem trenja. U automobilu se ta pretvorba događa tijekom nekoliko sekundi, a zatim sustav ima vremena da se ohladi, dok u kamionu, osobito u određenim uvjetima, ta pauza jednostavno ne postoji. Svaki put kada kamion koči, energija akumulirana u njegovoj masi ne nestaje, pretvara se u toplinu unutar diskova ili bubnjeva koji rade na granici svojih mogućnosti. A što je veća težina, to je veća energija koju treba raspršiti. Kao što smo već vidjeli, kamion nije težak samo kada je natovaren, čak i prazan nosi ogromnu količinu mase koja se ne može zanemariti i na ravnom terenu taj napor može biti podnošljiv. Ali pravi problem nastaje kada se u jednadžbu uključi gravitacija. Na dugoj nizbrdici kamion prirodno ne prestaje ubrzavati, težina neprestano gura prema dolje i prisiljava kočioni sustav da radi kontinuirano. Ne radi se o jednokratnom kočenju, već o punim minutama stalnog trenja. I sa svakom sekundom toplina se gomila. Materijali se šire, površine gube učinkovitost i sustav počinje izlaziti iz svog idealnog radnog područja. Ovaj se fenomen obično ne pojavljuje naglo, niti je odmah očit. Kočnice ne otkazuju iznenada, one se zamore. Odaziv na papučicu postaje manje precizan, zaustavni put se povećava i vozač mora primijeniti veći pritisak kako bi postigao isti rezultat. Izvana sve izgleda normalno, ali iznutra se sustav bori protiv fizičkih granica o kojima se ne može pregovarati. I najopasnije je to što taj gubitak učinkovitosti može proći nezapaženo sve dok već ne bude prekasno. U automobilu je situacija drugačija, težina je manja, nizbrdice su obično kraće i uvijek postoji mogućnost otpustiti kočnicu, pustiti vozilo da se kotrlja i omogućiti sustavu da se ohladi. Kod teškog kamiona, međutim, taj prostor za manevar ne postoji. Nizbrdica se nastavlja, teret gura, a vozač mora stalno održavati brzinu pod kontrolom, bez stvarnih pauza i u tom kontekstu margina pogreške se drastično smanjuje. Zamislimo dugu nizbrdicu na planinskoj cesti. Kamion je natovaren, vremenski uvjeti su stabilni i brzina je unutar dopuštenih granica. Nema naglih manevara ni izvanrednih situacija. Unatoč tome, sama činjenica održavanja brzine zahtijeva da kočnice rade bez prestanka. Svaki zavoj, svaka korekcija, svako malo prilagođavanje dodaje toplinu. A ta toplina nema dovoljno vremena da se rasprši. Ovdje se pojavljuje granica sustava. Tradicionalne kočnice, koliko god robusne bile, nisu dizajnirane da kontinuirano apsorbiraju svu energiju teškog kamiona tijekom cijelih kilometara. To nije problem kvalitete niti održavanja, već pitanje osnovne fizike. Pretvaranje energije u toplinu funkcionira, ali samo do određene točke, a kada se ta granica prijeđe, sustav počinje popuštati. Zbog toga, u svijetu teškog prijevoza, oslanjanje isključivo na radnu kočnicu nije sigurna opcija. I ne zato što bi to bio loš sustav, već zato što bi se od njega tražilo da obavlja posao za koji nije bio namijenjen.
Kamionu je potreban način smanjenja brzine bez prebacivanja cijelog tog napora na kočnice. Način da kontrolira kretanje bez stalnog stvaranja topline. A ako je pravi problem u tome što kočenje znači nakupljanje topline, ako je ta toplina granica koja se ne smije prijeći bez rizika, onda je sljedeće pitanje: kako teški kamion može smanjiti brzinu tijekom dugih nizbrdica bez oslanjanja na trenje i bez dovođenja kočnica do točke iscrpljenosti? Do sada smo govorili o težini, inerciji, toplini i fizičkim granicama. Govorili smo o tome što se događa kada teški kamion kilometrima silazi nizbrdicom i o tome kako tradicionalne kočnice, koliko god robusne bile, nisu zamišljene da kontinuirano apsorbiraju energiju bez posljedica. I upravo se u tom trenutku pojavljuje neizbježno pitanje: ako kočenje samo trenjem nije dovoljno, koja druga opcija postoji? Tu na scenu stupa motorna kočnica. Motorna kočnica nije dodatna kočnica u klasičnom smislu, niti čarobno pojačanje koje se jednostavno dodaje papučici. Ona je drugačiji način razumijevanja problema. Dok kočnice na kotačima pretvaraju energiju kretanja u toplinu putem trenja, motorna kočnica koristi sam motor kamiona kako bi stvorila otpor kretanju. Na taj način kontrolirano smanjuje brzinu i preuzima golem dio napora koji bi inače pao isključivo na konvencionalne kočnice, a da pritom sama po sebi ne zaustavlja vozilo. Jednostavno rečeno, motor, koji inače postoji kako bi gurao tone prema naprijed, može se koristiti i za suprotstavljanje tom kretanju. A kod teškog kamiona ta sposobnost nije luksuz, već operativna nužnost. Razlog zbog kojeg motorna kočnica postoji izravno je povezan s razvojem teškog prijevoza. S vremenom su kamioni postajali veći i snažniji, povećavali su svoju masu i nosivost, ali ceste nisu postale ravnije niti kraće. Pojavili su se planinski pravci, dugački spustevi, tereti sve bliži zakonskoj granici i radni dani u kojima je stalna kontrola vozila postala presudna. U tom kontekstu oslanjati se isključivo na kočnice s trenjem značilo je doslovno igrati protiv fizike. Motorna kočnica pojavljuje se kao odgovor na taj strukturni problem, ne kako bi zamijenila tradicionalne kočnice, već kako bi radila zajedno s njima. Njezina glavna funkcija nije naglo zaustaviti kamion, već održavati brzinu pod kontrolom tijekom dugih razdoblja, osobito u situacijama u kojima bi kontinuirano kočenje uzrokovalo pregrijavanje, gubitak učinkovitosti i prerano trošenje. Ovdje je važno istaknuti ključnu razliku. Kočenje trenjem znači pretvaranje kinetičke energije u toplinu u diskovima ili bubnjevima. Nasuprot tome, kočenje motorom znači korištenje unutarnjih otpora samog mehaničkog sustava kako bi se dio te energije apsorbirao prije nego što dođe do kotača. To su dvije različite filozofije, osmišljene za različite scenarije. Jedna je povremena, intenzivna i vremenski ograničena, druga je postupna, kontinuirana i dizajnirana da traje kilometrima. Zato motorna kočnica nije sustav za izvanredne situacije, niti je namijenjena potpunom zaustavljanju vozila. Također, nije nešto što se koristi samo na ekstremnim nizbrdicama. U stvarnoj praksi teškog prijevoza koristi se stalno kako bi se stabilizirala brzina, smanjile nagle promjene, zaštitile radne kočnice i vozaču dao veći prostor za kontrolu. To je alat za upravljanje energijom, a ne samo dodatna kočnica. Također je važno razumjeti što je motorna kočnica kako bi se izbjegle uobičajene zablude. Ne djeluje autonomno niti odlučuje umjesto vozača, zahtijeva tehniku i anticipaciju, nastavlja raditi u kombinaciji s papučicom kočnice i njezin učinak nema ništa čarobno. Iza tog zadržavanja stoji vrlo konkretan mehanički princip koji se odvija unutar motora daleko od kotača. I tu se pojavljuje pravo pitanje. Ako je motor kamiona dizajniran da pretvara kontrolirane eksplozije u kretanje prema naprijed, kako se taj isti sustav može pretvoriti u silu koja koči? Što se zapravo događa unutar motora kada vozač aktivira motornu kočnicu i kamion se počne odupirati daljnjem ubrzavanju nizbrdo? Kada se motorna kočnica aktivira,
Kamion ne koči u tradicionalnom smislu riječi. Nema pločica koje pritišću diskove niti pakni koje guraju bubnjeve. Ono što se događa nešto je suptilnije i istodobno dublje, sam motor mijenja svoje unutarnje ponašanje i od izvora potiska postaje izvor kontroliranog otpora. Sve se odvija iznutra, u prostoru koji vozač ne vidi, ali koji u potpunosti upravlja onim što vozilo osjeća na cesti. U teškom dizelskom motoru kretanje nastaje izgaranjem koje gura klipove prema dolje, ta se sila prenosi na radilicu i odatle na prijenos i kotače. Kada se aktivira motorna kočnica, taj se ciklus mijenja. Motor se i dalje okreće jer se kamion nastavlja kretati, ali više ne prima gorivo na isti način, niti oslobađa energiju kao inače, te umjesto da proizvodi snagu, počinje je apsorbirati. Ključna točka je u kompresiji zraka unutar cilindara. Motor kamiona pri svakom okretaju pomiče ogromne količine zraka i, kada motorna kočnica stupi u akciju, taj se zrak komprimira uz veći otpor, ali se ta energija ne vraća u sustav kao koristan potisak, već se raspršuje. Motor se funkcionalno pretvara u pumpu koju je teško okretati, a ta teškoća okretanja izravno se pretvara u silu koja se suprotstavlja kretanju vozila. To objašnjava zašto je motorna kočnica toliko učinkovita pri konstantnim brzinama i na dugim nizbrdicama. Kamionu nije potrebno da mu netko oduzima brzinu na kotačima, potrebno mu je da nešto spriječi daljnje ubrzavanje, a upravo to motor čini kada je prisiljen raditi protiv kretanja samog kamiona. Zamislimo stvarnu situaciju na cesti. Teški kamion, potpuno natovaren, počinje se spuštati niz dugu i kontinuiranu nizbrdicu. Nije riječ o ekstremnom spustu, ali je dovoljno dug da gravitacija odradi svoj posao. Bez motorne kočnice težina počinje gurati i vozač lagano pritišće kočnicu, pušta je, ponovno je pritišće, sustav reagira, ali svaka primjena stvara toplinu, trošenje i stalni osjećaj da se juri za brzinom, jer kamion uvijek želi ići brže nego što je poželjno. Sada zamislimo istu scenu s uključenom motornom kočnicom. Vozač odabire odgovarajući stupanj prijenosa, pušta papučicu gasa i prepušta sustavu da djeluje. Od tog trenutka motor se počinje suprotstavljati okretanju i kamion se spušta kontrolirano i stabilno, bez potrebe za stalnim korekcijama, bez trzaja i bez osjećaja žurbe, jer se brzina održava zahvaljujući ravnoteži između mase, nagiba i unutarnjeg otpora motora, koji je već uspostavljen. Drugi primjer javlja se pri sporim i kontroliranim prilazima. U planinskim područjima, oštrim zavojima ili dionicama gdje se nagib stalno mijenja, motorna kočnica omogućuje podešavanje brzine s preciznošću koja bi bila nemoguća korištenjem samo klasične kočnice. U tom scenariju vozač ne reagira prekasno, već anticipira, a motor već radi protiv kretanja prije nego što situacija to zahtijeva. Važno je razumjeti da motorna kočnica ne djeluje čarobno niti automatski. Njezina učinkovitost ovisi o režimu rada motora, odabranom stupnju prijenosa i ukupnom opterećenju vozila. Pri niskim okretajima otpor je ograničen, ali pri višim okretajima učinak postaje znatno intenzivniji. Zato je njezina uporaba usko povezana s pravilnim upravljanjem prijenosom. Ne radi se samo o tome da se uključi, već da se to učini u odgovarajućem kontekstu. Također je korisno nešto jasno istaknuti. Iako se izvana može činiti kao jednostavan sustav, ne rade sve motorne kočnice na potpuno isti način, niti nude istu sposobnost zadržavanja. Postoje razlike u dizajnu, konfiguraciji i načinu na koji su integrirane s elektronikom vozila, ali sve varijante dijele isti osnovni princip – korištenje samog motora kao elementa kontrole kretanja. Polazeći od toga, vrijedi otići korak dalje. Motorna kočnica omogućuje kontrolu brzine bez trošenja kočnica, pruža stabilnost na dugim nizbrdicama i pretvara motor u tihog saveznika umjesto puke izvore snage. Uz sve to, pojavljuje se ključno pitanje za potpuno razumijevanje sustava. Koji su doista njegovi konkretni benefiti i u kojim se situacijama može pretvoriti u ograničenje umjesto prednosti?
Motorna kočnica često se predstavlja kao gotovo savršeno rješenje, alat koji se čini uvijek na strani vozača. Međutim, na stvarnoj cesti, s realnim opterećenjem i promjenjivim uvjetima, njezina prava vrijednost pojavljuje se kada se shvati kao ono što jest. Snažna pomoć koja najbolje funkcionira kada se koristi razumno. Ne kako bi zamijenila radnu kočnicu, niti kako bi sama riješila svaku situaciju, već kako bi radila zajedno s ostatkom sustava i rasteretila ga kada mu je to najpotrebnije. Na dugim i kontinuiranim nizbrdicama, osobito s natovarenim kamionom koji prevozi robu, materijale ili hranu, s desecima tona koje guraju straga, motorna kočnica postaje ključni element jer omogućuje kontrolu brzine bez stalnog opterećivanja klasičnih kočnica i sprječava njihovo pregrijavanje i gubitak učinkovitosti. Upravo tu ona zaista čini razliku. Ne radi se o snažnom kočenju, već o stalnom, predvidivom i sigurnom usporavanju, nečemu što nijedna radna kočnica ne može činiti neograničeno dugo bez posljedica. Još jedna stvarna prednost pojavljuje se u stabilnosti cijelog sklopa. Djelujući preko motora i prijenosa, usporavanje je ujednačenije i manje naglo, što pomaže u održavanju kontrole nad prikolicom, smanjuje njihanje i čini da kamion reagira pitomije u situacijama u kojima bi klasično kočenje moglo destabilizirati cijeli sklop. Na planinskim cestama ili na dugim relacijama ta se razlika ne osjeća samo na mehanici, već i u umoru vozača, jer stabilnije vozilo zahtijeva manje korekcija, manje napetosti i manje dugotrajnog napora za upravljačem. No isti sustav koji pruža kontrolu može se pretvoriti u nedostatak ako se koristi bez razumijevanja njegovih ograničenja, jer na površinama s niskim prijanjanjem, poput jake kiše, leda ili snijega, prekomjerno usporavanje putem motora može uzrokovati gubitak trakcije, osobito kada su pogonski kotači prisiljeni smanjivati brzinu brže nego što to asfalt dopušta. U tim scenarijima kontrola postaje krhkija i motorna kočnica ne nestaje kao alat, ali zahtijeva mnogo pažljivije doziranje primijenjeno s osjećajem i anticipacijom kako se ne bi ugrozila stabilnost cijelog sklopa. Postoje i lažna očekivanja. Neki vozači se oslanjaju na motornu kočnicu kao da je sustav za trenutno zaustavljanje, iako je njezina stvarna funkcija upravljanje brzinom, a ne zaustavljanje kamiona u nekoliko metara. Misliti da može u potpunosti zamijeniti radnu kočnicu dovodi do pogrešnih procjena, osobito u nepredviđenim situacijama poput zaustavljenog prometa, oštrih zavoja ili kratkih, ali strmih nizbrdica. Motorna kočnica ne improvizira, ona reagira točno na ono što joj se zada i to može igrati u korist ili protiv vozača. Pogrešna uporaba obično se pojavljuje kada se primjenjuje agresivno ili izvan konteksta. Aktivirati je s prevelikim intenzitetom bez uzimanja u obzir stvarne težine kamiona, nagiba ili stanja ceste može stvoriti više napetosti nego olakšanja. Umjesto da štiti sustav, prisiljava ga se da radi izvan svog idealnog područja. Tu mnogi shvate da problem nije alat, već način na koji se koristi. Sve to ostavlja jednu stvar jasnom. Motorna kočnica nije dobra ili loša po svojoj prirodi. Učinkovita je kada se integrira u svjesnu vožnju, a postaje rizik kada se s njom postupa kao s automatskim rješenjem. Dva ista kamiona s istim sustavom i istim teretom mogu se ponašati potpuno različito ovisno o tome kako se donose odluke za volanom. A ako razlika nije samo u mehanici niti u inženjeringu, već u tome kako i kada se ovaj alat koristi, tada se pojavljuje još jedno pitanje. Kada motorna kočnica prestane biti samo sustav i počne ovisiti o kriteriju, iskustvu i čitanju ceste, što zapravo definira dobrog vozača kamiona. Do sada smo govorili o motornoj kočnici kao sustavu, kao fizičkom principu i kao mehaničkom alatu. No na stvarnoj cesti motorna kočnica ne djeluje sama, ne donosi odluke, ne tumači okruženje i ne ispravlja pogreške sama od sebe. Sve to čini osoba koja sjedi za volanom. Dva identična kamiona s istim teretom i istim kočionim sustavom mogu proći dugu nizbrdicu na potpuno različite načine.
Razlika nije u željezu, već u kriteriju. Iskusan vozač ne reagira na cestu, on je anticipira. Prije nego što nagib postane strm, već je odabrao odgovarajući stupanj prijenosa. Prije nego što kamion počne dobivati brzinu, motorna kočnica već radi postupno. Ne čeka da težina snažno pogura, niti se oslanja na to da će radne kočnice riješiti sve. Koristi motornu kočnicu kao stalni, tihi, gotovo nevidljivi alat koji održava sklop stabilnim kilometrima bez nepotrebnog opterećivanja sustava. Na cesti se to prevodi u konkretne odluke. Na dugom spustu s punim teretom iskusan vozač održava okretaje motora unutar sigurnog raspona, kombinira motornu kočnicu s laganim dodirom radne kočnice i izbjegava nagle promjene koje bi poremetile ravnotežu kamiona. U nizu zavoja usporava prije ulaska, a ne usred manevra. Na mokrom asfaltu ili pri promjenama prijanjanja daje prednost uglađenosti ispred sile. Motorna kočnica se ne koristi za nametanje kontrole, već za njezino održavanje. No isti taj sustav, ako se pogrešno koristi, može postati ozbiljan problem. Naglo aktiviranje motorne kočnice u neodgovarajućem stupnju prijenosa ili u uvjetima slabog prijanjanja može izazvati iznenadni gubitak trakcije. Na strmim nizbrdicama slijepo oslanjanje na motornu kočnicu bez čitanja stvarne težine tereta može dovesti do lažnog osjećaja sigurnosti. Kamion djeluje pod kontrolom sve dok to više nije slučaj, a kada se to dogodi, prostor za ispravak je minimalan. Postoje scenariji u kojima se loša uporaba može brzo eskalirati. Duga nizbrdica s ledom ili snijegom, pretjerano smanjenje brzine u pogrešnom trenutku, nagla aktivacija sustava. Sklop se može destabilizirati, pogonska osovina izgubiti prijanjanje i kamion se počne ponašati nepredvidivo. Ne zato što je motorna kočnica opasna, već zato što je korištena bez kriterija, bez čitanja okoline i bez poštivanja fizičkih ograničenja vozila i ceste. Zato je, nakon prikazivanja ovih krajnosti, važno vratiti se u sredinu. Motorna kočnica nije neprijatelj. Naprotiv, pravilno korištena, ona je jedan od najvećih saveznika vozača. Smanjuje trošenje radnih kočnica, poboljšava stabilnost na dugim nizbrdicama i omogućuje održavanje kontrole nad kamionom tijekom sati zahtjevnog rada. Problem nikada nije alat, već očekivanje da alat obavi posao koji pripada ljudskom iskustvu. Pravu razliku čini akumulirano učenje. Naučiti slušati motor, osjetiti kako teret reagira, protumačiti teren prije nego što postane izazov, to iskustvo ne dolazi iz tvornice niti se aktivira prekidačem. Gradi se kilometrima, ispravljenim pogreškama i poštovanjem prema stroju. Motorna kočnica u rukama nekoga tko razumije njezinu funkciju i njezina ograničenja postaje prirodan produžetak vozača. Kada se koristi na taj način, prestaje biti tehnički sustav i postaje dio inteligentne vožnje. Ne kao automatsko rješenje, već kao alat koji pojačava kriterij onoga tko zna kada je treba zahtijevati, a kada pustiti da radi u tišini. Kada sada gledaš teški kamion kako se spušta niz dugu nizbrdicu, više ne vidiš samo veliko vozilo koje se sporo kreće. Vidiš stalnu ravnotežu između težine, gravitacije, mehanike i ljudskog kriterija. Nešto što je prije moglo izgledati automatski ili čak trivijalno, danas se otkriva kao precizna koreografija u kojoj svaka odluka ima važnost. I ta promjena pogleda je u suštini pravi završetak ovog puta. Na početku je motorna kočnica mogla zvučati kao još jedan tehnički detalj, dodatni sustav među mnogima. No tijekom puta shvatili smo da se ne radi o kočenju radi kočenja, niti o zamjeni tradicionalne papučice. Radi se o upravljanju golemom silom tijekom čitavih kilometara, o praćenju kamiona umjesto borbe protiv njega, o dopuštanju da motor radi kao saveznik kada gravitacija neumorno gura. Ono što je izgledalo kao sporedan resurs, odjednom postaje središnji element sigurnosti i kontrole. Ali možda je najvažnije što sada razumijemo to da se nijedna tehnologija ne održava sama.
Motorna kočnica ne donosi odluke, ne tumači vremenske uvjete, ne osjeća težinu, niti predviđa cestu. Sve to ovisi o vozaču. Ispravno korištena, snažan je alat koji smanjuje rizike i čuva stroj. Pogrešno korištena, može stvoriti lažan osjećaj sigurnosti. Razlika nije u sustavu, već u osobi koja ga koristi, u njezinu iskustvu, u njezinu čitanju okoline i u njezinu poštovanju stvarnih ograničenja kamiona. Nakon što smo prošli sve ovo, motorna kočnica prestaje biti apstraktan pojam i postaje nešto opipljivo. Više nije samo karakterističan zvuk na nizbrdici, niti još jedna poluga u kabini. Ona je razlog zbog kojeg natovareni kamion može silaziti stabilno, ponovljivo i sigurno. To je jedno od onih inženjerskih rješenja koja prolaze nezapaženo upravo zato što svoj posao obavljaju predobro. I ovo je samo još jedan primjer. Svijet teških kamiona pun je sustava koji izgledaju jednostavno sve dok ih se ne promatra pažljivo. Svaki postoji jer rješava stvaran problem, često nevidljiv onome tko gleda izvana. Ako je razumijevanje kako motorna kočnica funkcionira promijenilo tvoj način gledanja makar na jedan trenutak puta, još mnogo toga ostaje za otkriti. Iza svake mehaničke odluke stoji priča, logika i razlog koji vrijedi upoznati. Prati nas i pretplati se kako bi nastavio istraživati kako strojevi koji pokreću svijet doista funkcioniraju i kako ne bi propustio sljedeće videozapise.